Ne krše zakone. Na ulazu su najavili da će vas pokušati hipnotizirati. Koristimo se Brownovim tehnikama hipnoze. Napadamo sva osjetila. Stručnjaci smatraju kako od toga nema velike koristi. Nije presudan utjecaj na podsvijest. Važan je ugođaj u trgovini. Naravno da sve treba biti opušteno. A na kraju je uvijek presudan odnos između osoblja i kupca. Topla riječ je topla riječ, ali u ovoj trgovini sve su nade položili u nove tehnike poboljšanja prodaje. Tko uđe unutra osjetit će u cijelom prostoru miris vanilije. To dokazano potiče prodaju ženske odjeće, a i preko ozvučenja puštamo poruke koje utječu na podsvijest. You can attain your fashion goals and look hotter than your friends. Podaci o prodaji tek se očekuju, a ovaj bi sustav mogao imati i kolateralne žrtve. Teško mi je i zamisliti što će biti sa zaposlenicima, oni su ovome izloženi cijeli dan. Kako li će tek oni obuzdati svoje potrošačke porive?